Materijali, njihove osobine, fizička i kemijska svojstva i njihove promjene su nešto čime se bavim i u svom umjetničkom i u restauratorskom radu. Radi se u prvom redu o osjetljivim organskim materijalima, podložnim brzim promjenama i propadanju. Tako da bi se moglo reći da su moji radovi svojevrsno umjetničko istraživanje materijala. Papir je kao materijal definitivno najzastupljeniji u mom radu i sviđa mi se zato što je jednostavan, lagan, a istovremeno čvrst, što funkcionira i kao plošna podloga, odnosno nositelj zapisa, i kao prostorni trodimenzionalni objekt, kao čisto kiparski materijal. Tako da bez obzira na njegovu plošnost, ja ga upravo najčešće i koristim za stvaranje trodimenzionalnih oblika. Papir, kao u ostalom i većina organskih materijala, je vrlo osjetljiv i podložan je brzom starenju. No dok ja restauriranje pokušavam procese propadanja zaustaviti ili barem usporiti, u umjetnosti radim upravo suprotno. Ubrzavam procese, umjetno ih izazivam i bilježim. I time na neki način negativan proces koji uzrokuje dematerializaciju i raspadanje postaje pozitivan proces materializacije, stvaranja novog rada. S tim da ideju fizičkog propadanja materijala povezujem sa nekim mentalnim procesima poput zaborava ili prolaznosti. Eksperimentiranje materijalima na neki način poništavam tradicionalne medije jer kao materijale zapisa koristim netipične ili antimaterijale, na primjer morsku vodu, ruzinove metalne klamarice, sunčevo svjetlo i sl. A umjesto tradicionalnih umjetničkih tehnika koristim atmosferilije i prirodne procese poput korodiranja, taloženja i izbjeljivanja svjetlošću. Zanima me kako djeluju ti procesi, kako u svojim radovima mogu učiniti vidljivim efekt izlaganja sunčevim zrakama, kako mogu doslovno prenijeti otisak vanjskog prostora u unutrašnji prostor, u prostor galerije, kako mogu vizualizirati promjenu agregatnog stanja nekog materijala, na primjer morske vode u sol. Pri tom koristim gotove predloške iz prirode. Pa stijene postaju matrice za otiskivanje, a more postaje materijal za zapis. Intervencijom na materijalu proces postaje bitan, možda bitniji od samog materijala, i zato važan element skoro svih mojih radova čini foto i video dokumentacija tog procesa. Isto kao i njegova demistifikacija. Budući se najčešće radi o prirodnim procesima poput taloženja, koji su vrlo spori i uvjetovani fizičkim zakonitostima, na njih nemam uopće ili imam vrlo malu mogućnost utjecaja i kontrole. Pa je krajnji rezultat potpuno nepredvidiv u biti. I upravo je ta nepredvidivost jako važan element radova. Još jedan važan element radova jest istraživanje ljudske percepcije, jer naime izmještanje materijala i predmeta iz njihovog originalnog konteksta u neki drugi kontekst, na primjer u prostor galerije, otvara nove načine iščitavanja materijalne i prostorne stvarnosti. To izmještanje i neočekivanost uvelike utječu na našu vizualnu percepciju. Već se neko vrijeme bavim knjigom kao umjetničkom formom i motivom.
Zanimaju me različiti aspekti knjige, njen razvoj i propadanje i u fizičkom i u povijesnom i socijalnom, sociološkom smislu. Danas, u doba interneta kao glavnog izvora informacija i u doba hiperprodukcije reklamnih publikacija, knjiga ozbiljnog sadržaja obezvrijeđena i nerijetko se odbacuje. Zanimljiv mi je taj paradoks, zaista zanimljiv, pa je većina mojih radova s knjigama ujedno i posveta omaž knjizi kao fizičkom objektu. Uglavnom istražujem knjige, dekonstruiram odbačene tiskovine i na neki ih način negiram ili im pak dajem novu vrijednost, ovisno o interpretaciji. Korištenjem već postojećih knjižnih objekata kao repromaterijala za stvaranje novih objekata, propitujem odnose pisanog traga, uništavanja tog traga, sjećanja, zaborava, vrijednosti i bezvrijednog. Se medija tiče, ne bih se mogla odrediti. Mislim, mogla bi samo reći da papir koristim kao medij, kao materijal u radu, ali zapravo ne mogu medijski odrediti svoj rad i niti to želim. I zapravo mi savršeno odgovara to što su danas mediji vrlo elastičnih granica, što je moguće koristiti više medija istovremeno. Jer to oslobađa, to daje bezgranične mogućnosti, bez opterećenja da morate biti suvereni isključivo u jednom mediju na tradicionalan način. To mi se sviđa i mislim zapravo da često u okvirivanju jedan medij ograničava umjetnika.